detalje ove operacije ima i da hame. Ido, što kažu liječnici, kako je moguće da tumor naraste do ove impozantne veličine, a da ga pacijent ne primijeti? Liječnici kažu da je riječ, i to ovisi o vrsti tumora i o nizu drugih faktora. I sama pacijentica bila je rekla da nju ništa nije boljelo i da je primijetila da joj zapravo da se deblja, a sve odgovore dati će mi liječnik koji je operaciju proveo, gospodin Milinović, koliko je zahtjevna ova operacija zapravo bila. Sama činjenica da je tumor bio težak oko 20 kg govori o kompleksnosti same operacije. Kod te operacije možete pogrešiti milimetar, dva, povredite mjehur, mokraćnu cijev, povredite velike krvne žile ili crijevo i onda imate problema tijekom samog zahvata. Mi smo uspješno napravili tu operaciju bez ovih komplikacija o kojima sam govorio i danas je pacijentica sa svojom obitelji sretna. Kako je moguće da zapravo tumor toliko naraste 20 kg, a da pacijent to ne primijeti? Pa primijete oni, ali ne daju dovoljno pažnje tome. Imate, kao što ste i rekli u uvodu, nekoliko vrsta, da ne govorim, tumora jajnika od brzo rastući i do onih sporo rastući koji su čak i opasniji po život žene nego ovi što naglo narastu, kao i ovaj do 20 kg. To ovisi o vrsti tumora. Jeste li se ikada susreli s ovakvim slučajem? Jesam. Imao sam dvije pacijentice, jedna sa negdje 12-13 kg težak tumor, jedan sa 10 kg, nije mi ovo prvi put, ali ovo najveći do sada i velim, bila je zahtjevna operacija, ali tu je sudjelovalo niz ljudi i u pripremi samoj operaciji, bez njih to ne bi bilo moguće. Što vam je gospođa Ivanka rekla nakon operacije? Sretna je, ide svojoj kući, pa na kraju krajeva ja nisam htio popularizirati ovo, ona je kod odlaska rekla ja želim da se to čuje i ona je poslala odličnu poruku ženama u Hrvatskoj i ono što smo mi najsretniji, ona je danas sretna sa svojom obitelj, to je najbitnije. Je li tumor dobro čudan? Poslali smo ga na analizu i nakon analize ćemo znati da li prethodi nekako dalje liječenje ili smo s ovim zahvatom zapravo zatvorili priču o toj bolesti. Koja je vaša poruka svima koji ovo gledaju? Ivanka je poslala odličnu poruku, a ja evo, ako mi dozvolite, molim žene u Hrvatskoj da jednom godišnje idu na preventivne preglede. Sam Bog je dao papa test. Dakle, žena jednom godišnje ako ide na ginekološki pregled, on može biti malo neugodan, ali ono što on donosi zdravlju žene je, ne može se usporediti sa tom eventualnom neugodnošću. Jednom godišnje ako žena ide na pregled, dakle jajnika maternice, cerviksa maternice, ona ne da ne može umrijeti, ne može oboliti čak od raka, ajmo u ovom slučaju reći jajnika. I je samo jedna činjenica, rak jajnika je vrlo, vrlo podmukao. On ne boli, a kad počne boliti, onda je često komplikacije velike. Drago nam je da je ova priča dobro završila. Čuli smo i ono što svi trebaju znati, preventivni pregledi doista su bitni. Lijek je u prevenciji, to stalno ponavljamo. Hvala ti i da tebi tvom gostu.